Idemo sad u Košutnjak. Ovo je Skojevsko naselje, indikativan naziv, lijevo je Crkvanova i ulazimo u Košutnjak. To je u suštini srpski Hollywood, jel, kad pričamo o filmu. Jer tu se nalazi studio radiotelevizije Srbije, odnosno bivšeg radiotelevizije Beograd, jel, studiji na Košutnjaku. Ovo je naselje koje se zove s lijeve strane Filmski grad, što je Hollywood, jel? Ali ne bi o njima da pričam, već bi htio da pričam o toj drugoj velikoj instituciji srpske kulture, to je Avala Film. On je ovdje prvi sa lijeve strane, odnosno njegovi ostaci, jel? Tu ima ogroman prostor, tu su bili studiji, ogromno zemljište, filmoteka i tako dalje, arhiv iza ove ograde ovdje s lijeve strane. Tu su nastali najbolji filmovi srpske kinematografije, odnosno jugoslovenske kinematografije. Sad se ne vidi tu od ove autopraonice, ali evo ovdje sa lijeve strane malo ovo crveno vidi se veliki natpis Avala Film. Šta je bio taj Avala Film? Šta je to zapravo? To je bila, znači, jedna podružnica Genexa. Genex je bila spoljno-trgovinska firma. Sad, ko ne zna šta je, mlađe generacije otprilike ne znaju, u Jugoslaviji državna bezbednost dok je postojala, jel, dok nije rasformirana 1965. i 1966. godine, odnosno ona je rasformirana od 1963. godine, pa nadalje je krenulo njeno rasformiranje. Kadrovi su bili zapošljavani u tim spoljno-trgovinskim firmama kao neki vid nagrade, kad već nisu mogli da kontrolišu državu i narod, onda su zapošljavani u tim spoljno-trgovinskim firmama i najpoznatija je bila Genex. Avala Film je bila ispostava Genexa i njen direktor najpoznatiji je bio Ratko Dražević, koji je bio jedan od osnivača Genexa. On je bio, ja mislim, iz Raške. I posle Drugog svjetskog rata je bio pripadnik Odeljenja za zaštitu naroda, odnosno popularne OZNE, i kasnije Državne bezbednosti, odnosno drugog odsjeka, takozvanog OZNE. Da se on kasnije podijelio na 5, pa se smanjio na 3 odsjeka. E sad, po čemu je Ratko Dražević bio poznat, sem što je bio veliki švaler, sve glumice su bile njegove ljubavnice, a najpoznatija je bila Olivera Katarina, s kojom je živeo, mislim, dugo godina u inostranstvu, nakon što je napustio Jugoslaviju. A on je bio poznat kao veliki likvidator i tu je javno se hvalio da je ubio oko 2000 ljudi, znači, posle Drugog svjetskog rata. Najviše ih je pobio, znači, tamo u Čačku i taj dio u Pomoralju, znači to je taj dio Čačka kad kreneš Kraljevo, Vrnjačka banja i tako dalje. Čak se hvalio da je u nekoj kući u Vrnjačkoj banji slagao leševe zimi, da je koristio hladnjaču. Ali nije to toliko bitno za ovu priču o filmu. Zašto je on bitan za film? On, znači, dolazi za direktora Avala Filma u vrijeme najveće ekspanzije srpskog filma, to jest u vrijeme tog crnog talasa koji nije, da se razumijemo, to ću objasniti, to nije crni talas, to je, znači, nešto drugo, ali crni talas je kršten kao jedan određeni skup filmova koji je umjetnički ostvarenja, koji je napravljen tokom 60-ih i početkom 70-ih godina. Znači, on je bio, da kažem, sponsor svega toga i finansirao taj Avala Film dok nije Avala Film bankrotirao, mislim. A jako je čudno da je Avala Film bankrotirao, obzirom da je izbacivao svetski poznate filmove, a da nisu bankrotirali, na primjer, Sutjeska film i Jadran film, koji su snimali onu nakaradnu, kako se zove, tvorevinu zvanu Bitka na nereti, koja je koštala tadašnjih $70 miliona, a današnjih pola milijarde dolara. I sad, znači, ali u stvari to je bila politika, da se skinu svi kadrovi koji su bili u Srbiji i koji su mogli na neki način da spriječe raspad Jugoslavije. I u suštini portret Ratka Draževića filmski je jednim dijelom zasnovan na liku Matorov u filmu Darka Bajića Balkanska pravila. Jer kad on dođe i kaže večera su mi ubili šefa, to se misli na Slobodana Penesića Krcu. Znači u tom trenutku kreće njegov progon iz države i on je kasnije otišao, da ne znam, ganjao, zgao, ono, nije ni bitno sad toliko. Šta je tu bitno za film? A bitno je da, šta je bio motiv, tu je sad, motiv Crnog talasa generalno je motiv da se preispituju tematski odnosi unutar srpskog društva. Znači, Crni talas se samo bavi Srbima i Srbijom. Ako je neko primijetio, tu vrlo malo ima, vrlo malo, skoro nikako nema drugih republika, drugih, negde se malo, recimo u tri, ti negde vidiš Hutovo plato, tamo nešto da se dešava, ili šta ja znam u delijama od Miće Popovića idu, ne znam, negde se vraćaju u Hercegovinu, glavni likovi, ali to je bavljenje Srbije samom sobom i zato je toliko to snažna ta kontinuirana kompleksna metafora. Mi se sad bavimo samo samim sobom. To je bio motiv sa aspekta umetnika, a sa aspekta državne bezbjednosti, odnosno Ratka Draževića, je bio da se napravi nešto što bi bilo mamac za emigraciju. U kom smislu? Pa ti filmovi su vrlo malo, na primjer, u njima imate partizane. Recimo, jel? Ima, ali da kažem, i nema. Drugo, oni se dosta kritički prikazuju. Treće, ima dosta filmova gdje su samo četnici, na primjer, Praznik. I onda su on na taj način kaže, ok, mi se bavimo samo svojom emigracijom i onda je tu bilo, da kažem, Nebojša Pajkić je to rekao jednom, ja mislim da je to služilo da bi se namamili srpska emigracija, da bi ih likvidirali kasnije. Znači da oni dođu u neki bioskop da pogledaju filmove, da li se oni tu negdje pominju, ili barem da pomisle da se nešto dešava u državi pa da bi se oni vratili. To su već bili isluženi ljudi. A zašto je to bilo? Pa zato što su više tad, kako da kažem, državna bezbjednost je tad se podijela. Onda je svak ganjao svoje i dokazivo se, mislim. U Bosni je najpoznatiji, u Hrvatskoj su bili ti slučajevi i Maspoka, i Ustaša, i upadanja i tako dalje. Srpska emigracija se nije mnogo angažovala po pitanju, znači, jeste neposredno nakon rata, zato što je ona bila bazirana na ljudima koji su bili pripadnici pokreta otpora, jel? Jugoslovenska vojska u otačbi. Ali i oni su smatrali da imaju pravo, znači, na političku, da budu neki politički činilac u toj državi, jer oni nisu bili, za razliku od, recimo, pokreta NDH, otvoreno dio Hitlerove koalicije. Ali tamo negde 50-60 godina ta emigracija više nije postojala. Onda se kroz umetnost, kako da kažem, recimo evo iz mog kraja, pošto sam ja, kažem, iz Fočije, ima taj jedan primjer. Vladimir Bulatović je napisao Ljudi sa četiri prsta. I tu se pominju emigranti, ta emigracija koja je bila. I ima neki Boro Blagović koji je bio neki mladi komandant, neki tamo te vojske, ajde da kažem, četnika, koji su bili u okolini Fočije i ostao je, ja mislim, bez ruke, i onda je on držao negdje u Belgiji neki restoran i buo je oči, jednostavno on je smetao toj, kako se zove, smetao je toj ovdašnjoj, da kažem, kliki, jel? A i prije svega to je bosanskoj kliki, jel, tamo koja je bila, i sad u njima bode oči, bože mili, što on, ne znam, u Briselu, gdje već gdje je držao restoran. I onda su oni izmislili priču da je njegova jedinica ubila Ivana Gorana Kolačića. I to je napisao Vladimir Bulatović i on su njega na kraju likvidirali, mislim. Iako on veze s tim nije imao. Čak naprotiv, Ivana Gorana Kolačića i Simu Miloševića su ubili po Titovom naređenju, ga je ubio, nebitno, ubio ga jedan čovjek koji je bio dio jedinice Vasilija Bodroge, koji isto otišao emigraciju, koji isto tamo iz okoline Fočije. Nije ga čak ni Vasilija Bodroga, nego jedan lik od povjerenja Josipa Broza, Tita i Radita Hanovića. I njima je smetao Simo, nije njima smetao Ivan Goran Komačić, što kaže Pavle Jakšić, kud nisu ubili Vladimira Nazora, nego njega, jel? Nego je smetao taj Simo Milošević, to će jedno kad budem objašnjavao u Sutjesku film i tako dalje. Sad se ne bavim istorijom, ali to je to bilo, znači kroz kulturu ti namamiš nekoga, kažeš on je kriv i šta se desi na kraju, on ubiju čoveka. I opravdaju, što pojeno piše tamo, ne znam, u filmu. I tako ima, recimo, u filmu ovome o Čačku, to je film Jutro, gdje se sveti Ljubiša Samardžić, jel, tamo strelja ove zarobljenike, pa kad mu kaže, ona, Neda Areć, pa nisi trebao toliko uputiti. Ima kad Drago Čuma ide kroz Čačak i viče, jesam ja sam ubio, mislim, ubio. Sve zajedno ti, kad vidiš koliki su ti četnički zločini bili po Srbiji, to je, mislim, smiješno, odnosno na samog, na primjer, Ratka Draževića. Ali, kako da kažem, čovjek je značajan. Bez obzira, evo, sve to što sam ispričao, i Avala Film su mnogo značajni kao institucija zbog tog crnog talasa, ja. I to treba, na neki način to treba, sačuvati. Sad, tamo će on nešto zirati, on će zirati, nije nebitno. Ali uloga značajna, evo.